Glava 27. Ne hvali se s jutrašnjim danom, jer ne znaš šta će dan donijeti. Neka te hvali drugi, a ne tvoja usta, tuđin, a ne tvoje usne. Težak je kamen i pijesak je težak, ali je gnjev bezumnikov teži od obojega. Jarost je nemilostiva i gnjev je plah, ali ko će odoljeti zavisti? Bolji je javni ukor nego tajna ljubav. Udarci od prijatelja istiniti su, a cijelovi nenavidnikovi lažni. Duša sita gazi sat, a gladnoj duši slatko je sve što je gorko. Kaka je ptica koja odleti iz svojega gnjezda, taki je čovjek koji otide iz svojega mjesta. Ulje i kad veseli srce, tako je prijatelj sladak svijetom srdačnim. Ne ostavljaj prijatelja svojega, ni prijatelja oca svojega, i u kuću brata svojega ne ulazi u nesreći svojoj. Bolji je susjed blizu nego brat daleko. Sine moj, budi dobar i obraduj srce moje da imam šta odgovoriti onomu kome ruži. Pametan čovjek vidi zlo i skloni se, a ludi idu dalje i plaćaju. Uzmi haljinu onomu koji se podjemči za tuđina i uzmi zalog od njega za tuđinku. Ko blagosilja prijatelja svojega, naglas rano ustajući, primit će mu se za kletvu. Neprestano kapanje kad je velik dašt i žena svadljiva, jedno su. Ko je ustavlja, ustavlja vjetar i ona se odaje kao mirisavo ulje u desnici. Gvožđe se gvožđem oštri, tako čovjek oštri lice prijatelja svojega. Ko čuva smokvu, ješće roda njezina. Tako ko čuva gospodara svojega, bit će poštovan. Kako je u vodi lice prema licu, tako je srce čovječije prema čovjeku. Grob i propast nigda se ne mogu zasititi, tako oči čovječije nigda nijesu site. Srebro u topionici i zlato u peći, a čovjek u ustima onoga koji ga hvali poznaje se. Da bezumnoga tucaš ustupi tučkom s prekrupom, ne bi otišlo od njega bezumlje njegovo. Dobro gledaj stoku svoju i staraj se za stada svoja. Jer bogatstvo ne traje do vijeka, niti kruna od koljena do koljena. Kad trava naraste i pokaže se zelen, kupi se trava po planinama. Jaganjci su ti za odjelo i jariči cijena za njivu. I dosta ima mlijeka kozijeka tebi za jelo i za jelo tvojemu domu i za hranu tvojim djevojkama.